Naša jutrošnja plovidba samo što nije započela. Radionica Trabakul na čelu s kapetanom Igorom Hajdar Hođićem i malom ali vrijednom ekipom uplovila je u naš studio. S nama su osim Igora Hajdar Hođića i Sara, Lu, Filip, Dominik i Gita. Dobro jutro svima, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Aha, prvo čekaju Igore, tebe onda oni nastavljaju. Evo ti si glumac, glazbenik, poslovni čovjek. Otkud brodovi u tvom životu? Pa kad sam poslovni čovjek, obično postojim oko brodova. Ja skupljam stare brodove već 25 godina. Imam jedan veliki parobrod koji je u Šibeniku, koji će jedan dan biti, nadam se, ploveća škola za glinu. Već je to pomalo i bio na prošlom Šibenskom festivalu. Radimo često radionice. Ovo su uglavnom moji prijatelji koji su usput iz obitelji, moja čer, i došli smo malo pokazati na koji način mi pravimo naše brodove od keramike. To su autohtoni hrvatski suveniri, hrvatski brodovi? Pa je, uglavnom se radi o tipovima onih tradicionalnih hrvatskih brodova koje možemo još uvijek srećom sresti na našim obalama, da u sve manjem broju. Tako radimo gajete, guceve, trabakule, leute, bracere, bragoce, razni tipove brodova. Danas smo došli, uglavnom će im pokazivati kako se rade gajetice. Oni već nešto o tome i znaju. Sara će nam evo odmah ispričati za početak. Ti si razvaljala tijesto kao kuharica s pomoć valjka. Sad će i sljedeći korak. Ovo će biti jedan dio paluba. I to ćemo ovako stisnuti tako da Sara dobije jedan već gotov oblik, da nam je lakše se oko toga oblika baviti kasnije, kad brod dobije svoj trup, dobije podnicu, dobije rebra itd. A to ćemo sve vidjeti kroz ovo vrijeme u kojem ćemo ga pokušati napraviti. Evo, moj isto negdje u toj fazi, ja ću ga sad nastaviti raditi. Koliko treba za izradu jednog broda? Pa ovisno o veličini, naravno, ali bi bilo dobro da se svi poslovi vezano uz vlažnu glinu završe možda recimo u nekih pola sata. Prije nego što se osuši. Kasnije već u djelovanju zraka počinje se to pomalo osušiti, tako da onda je bitno da ipak imamo neku brzinu. Tako, ko je spretniji može za pola sata, ne znam, napraviti veći brod, a ovi manji se rade onda što kraće vrijeme, to bolje. Ja sjećam, mi smo u osnovnoj školi onda vlažili tu glinu opet, a to znači nije baš dobro raditi. Pa, to je dobro raditi, ali to onda se radi o kiparstvu. Ovo je neka vrsta malog modelarstva, ako kako mi sad radimo, tako da ove dijelove koje spajamo običnom vodom, prije toga samo malo prođemo kistom, da se oni bolje stisnu pod procese sušenja. Dečki, što je vaš zadatak? Isto šta i... Ti ćeš isto uzeti recimo kalup jedan. Da. Ajde da vidimo kako ćeš ga stisnuti. Evo ti. Filipov brod. Hoće se on zvati Filip ili ćeš ga nekako drugčije? Ne znam. Jel vaši brodovi dobivaju imena? Možda Legolas. Legolas? Ne znam. Kao jedno tradicionalno hrvatsko ime za tradicionalni hrvatski. Da. Evo i Dominik slijedi primjer, a Gita nam se razmahala s kistom, ona boja. Od kojih se sve onda faza to sastoji? Dakle, prvo ga treba pa zapravo, izmodelirati? Kao kod svih onih poslova vezano uz terakotu, znači spečenu glinu, osim procesa same izrade, potrebno je pričekati ono vrijeme u kojem će se takva stvarčica koju smo napravili zabijeliti, dakle kad vlaga izađe iz gline, stavi se u poslije sušenja u proces pečenja koji traje 2-3 sata u peći, predviđeno je baš za to, znači peć za keramiku. I nakon toga u našem slučaju ide klasično bojanje i nakon bojanja opremanje sa jedrima, konopima i ostalim sitnim dijelovima. I tu vidimo kako to izgleda na kraju. Pa evo recimo, evo ovo je jedan trabaku iz kojeg je vidljivo, ne znam, evo nose bačice, nose te neke sitne stvari, mrežu i tako, ali osnovno je, znači, poslije ovoga oblika koji smo dobili i ispekli ga, da ove stvari ofarbamo i opremimo na ovaj način kako se je dogodilo baš kod ovog modela, evo, na primjer. I onda možemo onda naučiti i povijest usput. Pa, istina je da su svi ti brodovi nastajali kroz... Svi ovi oblici su već se pojavljivali negdje u 18. 19. stoljeću, a nažalost kroz 20. stoljeće njihov broj je sve manji i danas se izrada ovakvih brodova smatra zapravo vrlo rijetkom. Rijetko ko naruči naprijed od drva je takav brod jer je on skup. Plastični, kad su ih izgurali, pardon. Pa jesu, metal i plastika su već početkom stoljeća i pojavom parobroda. Ali eto, mi imamo i parobrod, pa nam to sve lako shvatiti. Istisnuli su ove stare brodove koji su se radili od drva, međutim i u Hrvatskoj ipak ostalo veoma veliki broj tih
brodova. Ja ih osobno imam 45, kupovao sam ih po cijelom Jadranu i sanjam da ću jedan dan, vjerujem, u Šibeniku gdje mi je nekako posao najizraženiji, da ću prići izradi jednog pomorskog muzeja, oglednog mjesta gdje se može vidjeti svi tipovi, svi modeli, kako je to izgledalo u povijesti, kako bi to moglo izgledati u budućnosti. Tih 45 su onda, pretpostavljam, različiti svi? Pa jesu, ima nekih koji su po tipu jednaki, međutim u Hrvatskoj se vrlo rijetko radi isti brod. Ovdje se nije radilo redno, uvijek je čovjek želio novi, veći, bolji, širi, uži, brži brod, tako da su nastajali veliki broj raznih modela unutar tih osnovnih tipova koje mi imamo. Otkud ta ljubav baš prema brodovima? To si shvatio, ne znam, u osnovnoj školi da te zanimalo još ko mali? Prva riječ je bila brod, a ne mama ili tako. Meni je kao Giti bilo jako, su zanimljive bile boje brodova kad sam bio mali. Gita, ti si se uživila, opće naš, ne čuješ šta mi pričam. Ignorira nas. Dobro je, samo ti zadnji. Bile su mi zanimljive boje, međutim kasnije sam kroz život živeći u Dubrovniku blizu obale počeo raspoznavati oblike, počeli su mi se ti brodovi sviđati, a u toku kasnije vremena kad sam već radio u kazalištu vidio sam da ti brodovi napušteni propadaju po našim obalama i onda sam počeo, kažem, od Istre do preko, ne znam, Neretve, otoka, svukuda sam kupovao brodove. Neki su stradali, neki su sad na tim mjestima gdje sam ih kupio. Dosta je to skupo i ovako izgleda uzaludno, međutim, ipak se dio te baštine spasio. Mene to veseli, nadam se da ću kroz vrijeme uspjeti ih rekonstruirati, zaštititi, držati na nekom mjestu koje će biti svima vidljivo. E, to mi sad zanima, taj muzej, kako bi to izgledalo? Eto, u Šibeniku si rekao da bi bilo? Da, ja surađujem s jednim brodogradilištem, remontnim zavodom koji se zove Nautički centar Prgin i tamo, osim što smo napravili taj parabrod koji onda može okolo ploviti i govoriti o ovoj cijeloj priči uz rad sa mojim malim prijateljima, ja bi tamo u tom području oko Šibenika u suradnji s njima volio napraviti jedan prostor gdje bi se dio njih bio pod krovom, a dio može biti vani kad su uređeni brodovi, mogu biti u moru ili vani, ovisno o tome gdje bi bilo bolje za prikazivanje. Glavno da su vidljivi. Ja bih volio da se vide i da se taj komadić naše povijesti što duže održi. Mislim da smo po tome tako drugačiji od ostalih na Mediteranu. Evo vidim, Lu i Sara su se skroz bacile na posao. Sara, sad radimo što? Pa sad oko ovog tu što sam istisnula napravim 5 mm jedno. Kak da to kažem? To se zove razmo, ovaj rubnik koji će doći na ovaj dio. Na ovaj dio, onda ćemo izvaljati drugu, onda ćemo, prvo ćemo ovako crte. Dobro. Onda ćemo, ima jednu... Govoriš o jednom malom alatiću, vjerojatno, koji smo napravili da nam može izrađivati čal, jedan dio od sata. Ono trenutka kad pređe preko gline, ovako, ispada kao da su zakucani čali na palubi. I tako smo mi kroz vrijeme izrađivali razne male alatiće koji su nam bili onda pomoć pri izradi. Kao tako recimo, sličan gleda za rezanje pijesne. Nije dalje, no sličan je to i materijal ovako najzde. Međutim, kad se to ispeče, bude tvrdoće jednako kao recimo neka cigla iz zida, znači dosta čvrsto. Ovake male dijelove koje nam mogu pomoći ili ove oblike koji su nam onda važni za izradu, kroz vrijeme su nastao, ima ih dovoljno da se možemo uvijek igrati s njima. A ovo nam je recimo mehanika. Kad su gotovi, onda od raznih dijelova sata, neki dijelova elektronike i tako napravimo unutrašnje motore za te brodove i stavljamo ih. Znači oni su potpuno opremljeni. Pa moraju imati motor. Praktički bi mogli bi odmah more. Da. Evo ovo su dijelovi od sata i od toga se onda sastave, opet se oni stavljaju glinu i od toga se sastave vrlo brzo mali motori. Evo, mi smo vidjeli kako ovdje izgleda jedna radionica, kako izgleda radionica u Zagrebu. U predblagdansko vrijeme posjetili smo ih u samom centru, pa pogledajmo.